U zdravo i dobrodošli svi zajedno na još jedan session e, pitanja i odgovori u Google SEO večernjoj školi. Dobro, počnimo dakle sa ovim pitanjima raznim e, koja ste postavili e, prošli i pretplušli čas je bilo mnogo i naravno ovih novih pitanja. Koliko štete nosi to što je n lang tag na stranici, znači nije ref lang tag, nego lang tag, to je onaj početni prvi kad se otvori stranca. Hajmo e, otvoriti bilo koju strancu. E, bla, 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 bla. Šta da otvorimo? A da vidimo postoji li ova stranca, još postoji, super, da vidimo šta ovdje piše ovdje nema lang taga da nam međider sigurno ima evo na e-kupe bi trebao biti jer imaju i bosnu i srbiju da vidimo idemo munja evo ga ovaj znači prvi koji se pojavlja, ovo je lang tag jel e, i ovdje je gospodinu koji pita e, čika tomislav bošnjaku e, ovdje mu je stranca na hrvatskom jel da, a pišemo ovdje en, engleski. E, ne znam, vidite li vi to, ma vidite, valjda ne znam, ovi stariji. <laughs> da li vidi da bi mogli ovo zumirat? mogu, evo. Znači, ovom ovdje se radi. E, sad, šta on pita? Pita sljedeće. Ako je stranca na hrvatskom, a ima en, engleski tag, koliko to šteti? Pa veoma šteti, jer pogriješio se tržište. Iako se u Google Search konzoli možda naštimo u Hrvatsku, on onda može misliti tipa da je to, znači govorim sad općenito kao jedan primjer, da je to ambasada neka koja ima na engleskom sadržaj, ali djeluje u Hrvatskoj. Znači imaš veliki nedostatak, s tim da ne, Google, naravno, analizom teksta može ustanoviti da je to hrvatski bez tog taga gore i ako se stavio pogrešan. Da li su on to uradili, da li je tvoja stranca toliko interesantna da je Google e, saznavao i želio saznati e, da je tvoja stranca na hrvatskom, ne može se reći, stoga to treba izmijeniti. Zašto bi se klijent protiv toga bunio, ne vidim nikakav razlog, jer se ništa apsolutno tehnički ne mijenja. Ukoliko to ispraviš u ono ispravno. Stoga klijentu slobodno objasni da može samo dobiti od toga, izgubiti ne može ništa, a to je jako malo posla da se izmjeri. Idemo dalje. Živan pita. Koje tipove rang linka, koje typ rang linka, koje, je na, koje, koje, joj teško si napisao pitanje. Mislim, teško razumljivo. Koji ti plinka na nekom poslovnoj stranici? Buda ti ovdje imaš četiri gre, greške neke koje ne mogu. Moj posao, strance, žute strance. Pitam, jel imam dosta takvih slučaja? E, Žao mi je, Živane, stvarno ne razumijem pitanje. Evo, pokušao sam, ali ne razumijem. Hajde ti to ponovo sroći. Ako hoćeš napiši na jamačkom, pa da razumijem, ali ovo l, ne razumijem ne govorim da živana zezam, nek živan zna njemečki, pa zato kao možda mu je stručni njemečki, bliži nek stručni ovaj naš. Da li će nam trebati za SEO audit full verzija SEM raša ili nekog drugog alata? Pa pazi, imate full verziju, jel, ima ono 14 dana full verzija, e, tako da testiraš, jel? A platiti je ne moraš, ali možeš, ako nemaš para, registruje na drugi email još jednom 14 dana da uradiš audit. A bez sem raše nekog alata teško da ćeš uraditi audit kako treba. Pošto možeš doći do njega besplatno, zašto to ne bi uradio? Samo u najgornjem slučaju moraš napraviti novi e-mail. Ja problema. Nije neki problem, nadam se pa odradi to. Da možeš reći nešto o footer spominjao si da ćeš ih obraditi. Dobro. Jesam. Evo još jednom onaj primjer kojim sam pokazivao dakle koji smo mi radili izgleda ovako dakle prvo objaviš strancu normalno onakva kakva jest znači objaviš strancu onakva kakva jest ne diraš ništa što se tiče futera ovo je znači futer on ostaje kakav jest a ovaj pri futer znači bitan je pri futer tako ću ga od sada zvat futer je uvijek futer Pokušavamo sa SEO stanovišta minimizirati broj linkova, jeli? E, ali da pravno ispoštujemo sve što moramo. I kao što ovdje vidite ima previše linkova, a ovo što se mora, zakonski tako. A onda kad ob strancu objavite, stranca je završena, može vam se desiti sljedeće. Da određeni keywordi su tipa na 11. 12. mjestu i vi želite da uđu u top 10. Sad vi možete razmišljati kako doći do linka i tako dalje. Međutim, puno je jednostavnije ovo. Znači, interno, kroz članke, kroz različite stvari, polinkate taj iz, tu strancu koja treba da skoči u top 10. Znači, ona je na pragu da uđe u top 10. To se zovu i na engleskom low hanging fruits. Znači, nisko viseće voće. Znači ono nisko visi i ti ga samo trebaš ubrati. E, to su ti, znači, u pragu pred top 10 možemo pogurati internim linkovima. Znači unutar članaka i tako dalje. Kad završimo to unutar članaka i sve, opet sad čekamo, vidimo promjene. I sad za ove koje još nisu uspjeli ući, moramo i malo pojačati interni link juice. Znači moramo ga bolje rasporediti i onda ćemo napraviti pre i početi lagano će čičkati. 1, 2, 5, linkova, 10. Zavisi koliko imamo tih low hanging fruits, zaši gdje se isplati. Tipa, ima keyword 30.000 pretraga, ti si na 11. poziciji, velika je konkurencija, vole bi ući na 10. poziciju da makar od ti 30.000 nekako hiljada pokupiš. Prvo što trebaš uraditi interno linkanje, ako ne pomogne, onda u pre taj link sa takozvani money keyword anchor tekstom. Znači, tako ga ubaciš i onda će on, jer pri footer kao i footer, prikazuje se na svakoj stranci ili možeš reći da se pojavlja samo na najjačim strancama koji imaju najveći interni i eksterni link juice. Znači, napraviš sebi mapu fino u kojoj e, vidiš e, interni e, link juice i onda napraviš sebi mapu na kojoj od ti stranica imaš najviše eksternog link juice -a i onda na tim strancama staviš prefooter. Ili na čitavu strancu, ako te mrzi to raditi, i onda na čitavu strancu staviš to, to, taj maniji keyword u, u prefooter da bi ojačio. Ja I on u većini slučajeva će skočiti sa 11 na 10, sa 11 na 9 i tako dalje. Naravno, to samo može ako si ispravno rasporedio link juice od vrha prema dole jel, onda to funkcioniše odlično. Čak i nekad kad je nepregledna situacija, kad ne znaš šta ćeš, a klijent želi brze i neke rezultate, pri footer jako dobro odrađuje stvar. Isto važi ako si na trećoj poziciji i mnogo ti znači da dođeš na drugu ili na prvu, jel, onda e, možeš isto s pri footerom u većini slučajeva to da riješiš. Znači, nisu potrebni eksterni linkovi u većini slučajeva. E sad ne kažem ja da vi sad ste na 54. poziciji, pa ako sad uradite ta interni link juice sa pre-footerom da ćete vi biti pozicija 2. Nećete, ima neki razlog što ste vi tamo negdje daleko. Znači za low hanging fruits to odrati i za keyworde koje želimo pušati. Ovo se recimo ovdje na popisu, miks takvih, miks takvih, uglavnom svi su sa ogromnim search volumom, ogromnim search volumom, znači preko 10.000, da mislim da je svaki ovaj, do nekih koji imaju jedno low carb recept i 280.000, onda o, ova supa od o, tikve, ona ima 130.000 i tako dalje. Znači, m, e, u većinom ono je ono gdje vrijedi, jer link juice daješ tamo gdje kad probiješ, kroz pre link juice, link juice daješ tamo gdje kad probiješ da, da se raduješ da to neki napredak, jer jak je to link, lang, jak je link iz pre-footera, odličan. I super bi bilo kad ne bi futer nazvali tamo HTML-u ID prefooter ili klasa prefooter ili ne do bog koristiti footer HTML5 tag. To bi bilo ovako malo pametno. Dobro, <clears throat> to je dakle e, taj dio. Jednom sam tebi ja mislim obećao da ću ti pokazati e, kako to izgleda u ovom jednom alatu. Samo da vidim je mi tu sličica, momenat. Slikao sam vam ja, svašta pripremio. Ja, obećo sam vam također e, da ću vam danas predstaviti taj alat koji radi te stvari koje sam jučer spominjao najbolje. E, malo mi javljaju da će im trebati još par dana da odobrije me tamo nešto, ne znam, nija e, čekam Čim bude, e, ja ću vam to prezentovati, ali to ne smeta vama da znate napraviti kako se pravi disavov tako. A detekcija tog zlog negativnog networka kojeg sam spominjao, punih satelita, to on samo može, tako da ću pokazati bude to i od tad ću govoriti o satelitima i to. Kao jedan miks tih Blackhead problema. Da vidim još, tražim sličicu. Mislim da sam je imao negdje, ali... E, hajde, googlat ćemo zajedno, jer sam ti obećao, googlat ćemo. Znači, ima, e, o tom ću vam pričat mnogo kasnije, da znate da ima ovaj jedan alac koji možete ovo urat, e, nemojte ga kupovati, e, pokazat ću vam jednog dana zašto i šta trebate kupiti, ali da znate. Znači, alat se zove Sight Bulb. I evo ovaj njihova, evo, Sight Bulb se zove alat. To je u suštini alat, koji simulira Google robota kad uđe na vašu strancu. I on automatski kupi 404 greške redirekcije, gdje ti fali HTTPS, gdje ti H1 e, fali, gdje imaš dupli H1, gdje ti je title dug predug, gdje ti je meta description prekratak i tako te stvari. On automatski, znači ukucaš svoju strancu, kažeš start, i on prođe čitavu strancu kao Google robot. Međutim, u settingsima ima toliko naprednih stvari koje možete pogrešno kliknuti da je to nevjerovatno. E, ako instalirajte, niš ne dirajte i samo ukucajte gore URL i pokrenite To je vam je za početak najbolji settings. I onda možete otići pod view pa ima ovaj crawl map i onda vam on pokaže kako vaša stranca izgleda. E vidite ovdje. E, ovo je sad primjer rezultata gdje vidite u sredini početnu strancu. E, ovaj krug je sve veći što ima više internog link džusa. Znači što više ima internog link džusa veća je tačka. Jel? I zna se desiti ovdje da se poreme te stvari. Tipa da, da vam ova tačka, zapravo da tačka naj, koja je najveća bude negdje tačka sa strane da nije početna stranca Često to budu stranice kao impresum, kontakt koji se nalazi svugdje, a negdje se zaboravi linkati na početnu strancu, ne fali i meni šta ja znam, tipa ovim koracima za plaćanje. Zna se nekad des da skinu se gore oni linkovi iz menija da ne ometaju kupca pri kupovini. Ali u futeru ostanu kontakt, impresum i tako te strance, tako da imaju par linkova više, te bezvezne stranice nego početna stranica, što ovo s usability stanovišta nije loša stvar, da se skloni sve, da ne smeta kupcu. E, I samo znači govorim o anomalijama. Može se des da vidite na ovoj mapi da neka druga podstranca koja nije početna stranca, nije HP, da ona ima više linkova. Onda vidite da li je ovo ravnomjerno raspoređeno, dakle kako ide link juice, dokle dolazi, i onda imate ove crvene tačkice. Crvene tačkice uglavnom označavaju no index stranice. Znači, kod ovog sajta ima neki link, evo, na kategoriju, li Pa na neku podkategoriju i onda na proizvode, recimo, je sve no index. E, tako da možete iz aviona vidjeti šta se dešava. Također tu možete otkriti e, koje parametre Google pokupit može ovom jeftinijom simulacijom, Onda e, možete vidjeti brzinu učitavanja i te stvari sve vam može izbaciti. Možete vidjeti gdje vam nešto nedostaje. Može biti da ste na neki link na nešto stavili no follow, pa vam nedostaju te stvari. Ima nekoliko načina kako se ovo može prikazati. E, unutar toga, evo vidite recimo e, lijepo rasporedjen sajt. Jel? Ovo se zove flat arhitektura je sve jednako raspoređeno. Ovaka stranca uglavnom vidi se na slici nema prefuter. Evo vam primjer. Znači ona nema prefuter, ovo mogu malo zoomirati da va, i vama bude veće, da vidite ove padobrančiće. Jel, vidi, prvo vidimo da nema nikakvog no indeksa ovdje, da je sve uredno, da je, ima par, evo i tačkica ovdje, tačkica, ima par no indeksa, ali vjerovatno namjerno, ali ovo je sve fino, ravnomjerno, raspoređeno. Ako mi imamo tipa tri kategorije, svaka kategorija po pet podkategorija, ovdje bi trebalo imati tri velika padobrančića i svaki veliki padobrančić da ima pet manjih padobrančića. Ako imamo pod podkategorije, da vidite kako se to fino grana jel? i na kraju proizvodi. Potom je možete i primjer da proizvod ima najmanje link džusa. Dakle, jako često se desi da proizvod ide u prifuter, zato što kroz raspored link juice na ovaj način e, ne dobije proizvod dovoljno link juicea. E, da vidimo dalje primjer. Evo vidite imate duplicate content. E, Zna vam se des da imate HTTPS verziju i HTTP verziju. Na ovom ćete to vidjeti. Može vam ostati samo jedan HTTP link preko kojeg Google uđe i onda vas sve ostalo otvori i tu možete ugledati te probleme. Ovakav kad vidite sajtnot znate da mnoge stvari nisu u redu i onda krenete raditi. A ovo je primjer kako je ok, ali bez prefutera. Prefuter malo drugačije izgleda. Zato ćete dobiti osjećaj. A vidite ovo. Ovo je dakle neki mini sajt jeli, i onda idu ovi koraci neki za kupovinu. I ovo je predaleko, ovo je recimo jako korisno za usability eksperte da vide da postoji mogućnost Unutar stranice je da ideš nekom putanjom i da te treba više od tri koraka da dođeš do takozvano kraja. E, onda treba izanalizirati koji je ovo link, gdje on vodi i zašto veliko koraka. E, evo vam ovdje vidite, ovo je, dakle neki, ovo može biti blog sa puno članaka, a ovo početna stranca sa kategorijama, podkategorijama i onda nekim landing page -evama. Ovdje isto vidimo da svaki od tih ovih proizvoda, ovo su vjerovat, vrlo vjerojatno proizvodi, ima različite putanje. Pa možemo i neke skratiti i tako dalje. Ovdje ne vidite interlinkanje, znači ne možete upali da vidite da li ovaj linka na ovaj, da li nek samo, ovo je link juice. Baš vidite koliko link juice imate. Neko je pitao, imao neki način vizualizacije, ima, evo. Site bulb ovo nudi, samo da vidim, ja mislim da je 14 dana besplatno, ima i za Mac, jes, 14 dana. E, pazite ovo kad instalirate, neće vam ništa pomoći drugi email. E, imaju neki način da se u registar uvuku, tako da dobro pripazite kad ćete, a cijena, ja mislim da je 100 eura ovo, da vidim. Sve je nešto kod se oko 100 eura. Ima evo mjesečno, da prebacimo eure, ima mjesečno 30 eura, a ima godišnje 270 eura. E, 200 313 eura. E, pasite sad ovo, o, možete uzeti mjesec dana ako vam zatreba još da se i da vježbate, to super je priprema za onaj alat što ću vam pokazat e, jednog dana, a taj alat e, se plati samo godišnje puno manje nego ovaj, znači ne znam koliko je, 170, ako manje, 100, 100 eura godišnje i puno je bolji, ali ovaj za početnike, za vas, junior SEO je ubio se. I pazite, ima ograničenje. Naravno, ako imate ogroman sajt, kao recimo neki portal i to 500.000 URL-ova, vrlo vjerojatno neće biti dovoljno. Ali za sve manje sajtove ovo će dakle, biti super, super stvar. Ima i light varijanta, evo, nisam ni znao od kad su ovo ubacili. Odlično od njih. Što, čemu je razlika? Samo da vidim da li vam mogu light Evo ovaj light ne mjeri page speed, ne mjeri da li je mobile friendly, ne mjeri ah, ref, ove hreflang tagove. Ne daje vam uh, greške za alt tagove i to za čitav accessibility, accessibility to je pristupačnost. Dakle za uh, ljude koji imaju poteškoće pri uh, interakciji sa sadržajem kao slabovidni ljudi, daltonisti, slijepi ljudi, gluhi ljudi itd. Nema pregled AMP-a i ne može se povezati s konzolom. Pa je dobro. E, najinteresantnija razlika su ovi PDF reporti. Ako sebi pravite report, ok. Ako radite klijentu, trebat će vam pro verzija. Tako da može i ova light verzija. E, koliko je ona mjesečno? 10, jel? Koliko je eura? 11,5 eura. Ovo možete stvarno kupiti. Dok ne naučite ovaj drugi alat. Ovaj, dru ovaj side bulb je jako lijepo napravljen. Frontend mu je divan, jako je lako snalaziti. Usability mu je ekstra, moćite se snaći. Samo ne pametovati pametovati klikati neke kvakice bez veze, a ima sreću vrate na default settings. Ne nemojte se igrati s nekim kvakicama uh, za follow, no follow, za javascript i to, ne dirajte to ništa, parametre nešto imajte, ništa ne dirajte, najbolje ostav to default i krene. I možete onda provjeriti određene stvari koje sam vam pokazao. A ovaj drugi alat, on je dosta ružniji ako su njega popravili, ali on premočan. premoćan, znači pre, pre, pre više ide u detalje gdje možete jako brzo otkriti do čega je. I ovaj, ovaj map, crawling map, je puno bolji. Ima tri varijante kojima ne samo da vidiš interni link juice, nego možeš svašta nešto. Evo Ksenija se subscribe Zdravog zdravo Ksenija i vidite divnu animaciju uz prateći zvuk. E, dobro, Nezir će nama napraviti naravno poseban zvuk, samo polako dok e, dođemo do toga. I evo te, recimo ovo oni zovu content eksplozija. U suštini evo vam ovdje ovaj primjer o čem sam govorio. Neka stranica, neka, znači nije početna, ima najveše link džusa. I vidimo da ovdje ima jedno bilo 7-8 majstora koji su mislili da ovo znaju napraviti i na kraju je ispalo ovo i možete se jako jako onaj, e, napatiti sa ovakvim sajtom ovo je primjer sajta gdje se može ono reći znate šta ljudi ajmo mi ovo ponovo <laughs> ovo stvarno nema smisla ovako nešto ali eto može se pokušavati ispraviti e, možete na svaki evo kad stavite link e, tačku vidjeti koliko ima e, unikatni linkova, koliko ima interni linkova. Ako ima 102, 204, znači ima sto, sa 102 stranice link je, na dva mjesta na svakoj tih stranica. I onda vidimo s koliko URL-ova koji Google može doći imamo link, evo i 100%. Znači ova podstranca ima sa, sa svakog, sa svake stranice e, link, ali po dva linka, a homepage možda ima po tri pa je veći. E, I to je to. Koliko ima djece i tako dalje. Može se on, m, sa njim radi atribucija, može ga naučiti nekim stvarima, ima neki kufol KI i tako dalje. Ali e, nije na našem KI, na našem je A i e, umjetna inteligencija, umjetna UI. <laughs> Artificial Intelligence. Dobro, Upoznali ste sajt Bulb, e, da vidim imaju li oni, neki nemaju. Moram vidjeti. Oće li nam on nešto ponuditi, ali ovaj drugi tool je puno bolji, ja ću s njima pričati, pa ću vam javiti. I na kraj kreva jeftiniji jeftinije, što je za divno čudo. A ovaj sajt balbi je zaista lako koristiti. Možete mnoge informacije izvući, iz toga igrajte se slobodno s tim. Hvala što ste me napomenuo za nemanja za ovo. Nadam se da vam je bilo korisno, da sada možete vizualizirati ono o čemu smo pričali. A... E, sljedeće pitanje bi onda bilo dobro, ima li to isto, ali za eksterne linkove? E, odgovor je ne. Ali za vas koji ste gladni znanja i svega dole, možete pogledati recimo e, GEFI. Evo ga, GEFI, znači GEFI.org, to je Open Graph platforma, ali ne se džaba radovati, znači ovo možete koristiti samo ako ste matematičar ili statističar ovo je užasno težak, ima čak svoj takozvani programski jezik. Da bi naštimali u Gefiju to da radi, treba će vam nekoliko dana za isti što ovdje sam pricneš dugme. Ali u Gefiju možete im, onaj, im, importirati linkove koje imate iz Google Search Console, SEMRA, 6H, sa svih tih izvora. E, naravno, vi to normalizirate, uklinujete duplikate. I možete baciti u GFI da vam Gephi prikaže, dakle, veličinu kruga na osnovu toliko koliko ima internih linkova, a i onda onaj što ima border, okvir, što ima krug druge boje, da to budu broj eksternih linkova. Tako da imate, da vidite da neki sajtovi imaju interno malo, eksterno puno ili interno puno, a eksterno malo i tako dalje. Možete razne stvari vidjeti, ali ovo zaista ako niste ono naučnički nastrojen tip da volite se ona igrat s brojevima, sa ogromnim tabelama, malo nešto naučiti programirati, to nemojte ovo uopšte skidati. Ovo je dakle nauka znat koristiti za većinu ljudi. Ne kažem ja iz svoje perspektive, ne kažem za većinu ljudi, i ovo vam nije nužno. Imate dakle alat koji to radi, a ako hoćete da vidite i eksterne linkove na tome e, grafu, možete čak importirati podatke iz sitebalba iz ovog drugog alata unutar Gephi i onda eksterne linkove sami dodati i da onda on ovo iscrta. Kad kliknete na rendanje, zavisno od kolika vam je stranca, reka stranica stranca od 10.000 linkova, traje jedno 3-4 sata da on to izračuna. Znači tu mnogo, mnogo kompjuter mora da radi da bi on vama to tako lijepo vizualizirao. Tako da oni koji vole se igrati s tim, evo sada imaju i besplatnu varijantu, a taj neki alat ću vam pokazati kad dođe vrijeme za to, jer morate imati znanja kad budem klikao po njemu da razumijete zašto sam to klikao, a ne da na tom mjestu objašnjavam šta i kako. Do tad imate site Bulb. Dobro. To ja mislim komplet odgovarano pitanje. Šta ti kažeš, Nemanja? Ajmo sljedeće. Zepa Geizer kaže, na sajt soravento.com sam stavio kuki consent koji mi je ubacio svoj kod odmah na početku body taga. Dobro. U tom kodu se nalazi njegov H1 koji u strukturi zauzme mjesta iznad mog H1. Mene zanima da li Google kod analiziranja strana čeka da se još Javascriptu čita pa da onda dodam još jednu liniju koda s kojom bi ukinuo njegov H1. Ti bi trebao svakako, zašto bi u cookie konzentu bio H1, ali hajde da otvorimo strancu, nisam nikad na njoj bio, dobio ću cookie konzent. Dobro. Znači ovdje se ništa ne mrda. Šta li je ovo, majko mila? Um. ovo je kome javascript pitanje, koliko ja vidim, <laughs> a šta smo rekli za javascript pitanja, e, ovo je za tebe koji ovo pitaš, ja gledam dakle neizrendanu verziju, trebaš gledati rendanu verziju i ako u rendanoj verziji imaš dvije H1, moraš se riješiti jedne. A zašto bi ti ovo bilo H1 nijem stvarno jasno. Znači promijeni ovo je riješio problem. Zašto bi ti gledao je li Google učito, nije učito. A pod obavezno ubaci ovo u search konzolu pa ono da vidiš kao Google robot pa sretno s tim što ćeš tamo ugledati. Dobro, kažem JavaScript ne na junior nivou, nećemo o tome pričati. Samo eto i da ovi vide... Da ima stvari, kad otvorite, dakle, ovo je odličan primjer, kad otvorite dakle ovakvu strancu u kojoj vi kao junior odete na source code i ne vidite nikakav H1 i ni nikakav sadržaj, vi to proslijedite medijoru ili senioru. To je sve što morate da znate. Takve sajtove vi ne možete analizirati. To je previše komplikovano tehnički. Pitanje u HTML-u, jedini način da se url razdvoje na kategorija, podkategorija, prođe, je da se određene stranice stave u foldere. Da li je to ok sa sve stanovišta? Da se neke strance stave u foldere. Koje je strance? Ti misliš da... Ako ne pojasni, a ja, najbolje ti to pojasni, vas staviti x, malo pojasni. Koje je strance, određene strance, stave u foldere? Šta ti smatraš folderom? nekak pokušaj objasniti pa ću se vratiti na to. Obećavam. Na sajtu koji si spomnio Reve head, heading head tagovi tag ne idu u redom. Prvo ide H4, H1, H2, možda nam kaže zbog čega. E, tehnički problemi. Znači nije namjerno, a neke stvari se, kad ti dođeš, ne mogu više ispraviti. Kad je neko devet godina to zeznuo, Tačnije, može se to ispraviti, ali nije prioritet, znaš. U takvim firmama ima uh, svake do 1200 taskova i po prioritetima se poredaju. I takve stvari nikad ne dođu na red, jer pitaju te koliko će nam to donijeti, pa eto, ne bit će čist ko, neće baš zna, koristilo bi ovo ono i pitati koliko će to nama eura donijeti. Onda kažeš, stvarno je teško reći da li će povećati to uopšte prodaju, ranking, bilo šta onda kažu ok, to ne možemo raditi, imamo pametniji stvari rad, bitniji stvari koje će nam donijeti pare. I takvim firmama se priorizira po tome. Zbog toga to nije urađeno. Da li je preporučio da stranca kao ova nema tekst? Već samo boksove sa slikama koje su na kategorije. Koja ova stranca? Kao RVD, da li je da stranca kao ova nema tekst? Zašto? Ne. Ja, početna stranca, nema potrebe. Ovo je znači brand. Ti pitaš za ovu strancu početnu da se vratim. Treba li ovdje kakav tekst? Ne treba. Ovo je brand stranca, jasno, ne može ti niko ukrasti ključnu riječ tu. Nema šanse. Tako da ja, ti imaš milijone linkova sa tim brendom na sebe. Ne moraš ti sad ovdje pisat, mi smo ovi, radimo to, toliko smo godine na tržištu. Možeš, a ne moraš. Ali ako se porediš s njima, oni su brand. Sjeti se onog predavanja, da li si ti brend. Pa Google će te vrlo lako odgovarati da li si brand. Ako title u title tagu oni ti sami dodavaju brand, ti brand. Ako title u title tagu nemaš taj brand, onda možda bolje je da objasniš nekim tekstićem par rečenica u svojoj firmi. Da ne bi neki ahablešina e, sa nekim novinarskim člankom te preskočio. Jel Hreflang tang obavezan? Recimo u Srbiji ima samo sajt na srpskom. Moram li imati resurs? Ne moraš. To je uvijek samo za više jezične sajtove. Kao i, kao i kako u Google to pomaže ako već da je saj srpski. Ne, pomaže mu. Ti pisa za href lang tag. Ne treba, a lang tag treba. Zanima me kako Google vidi interno povezajivanje sadržaja. Ima li smisla ako je previše optimizirano? Nema. Ako ti previše optimiziraš, previše će link džusa tamo otići, a neđe drugo neće. Uvijek je to davanje i uzimanje. Ti ako sad staviš s početne stranice pet linkova neku kategoriju, oslobio se sve ostale kategorije za određen postatak link koji se da izračunat kako smo naveli u jednom primjeru kada smo radili link juice. Aha, ok. Znači imaš... Uh, neki job board, imaš e, lokalni registar, to kakvi su to linkovi. Dobro. E, dakle, ako objaviš oglas za posao i tamo ima link ka tvom sajtu, e, to je super. Međutim, ako je plaćeni oglas, on će kad tad nestat i bit će izbrisan. Pitanje je da li će tvoja HR služba brisati oglase nakon što je objavio. Oni ne žele kad popune poziciju da dalje stoji taj e, oglas. I ako je to slučajno i ne valja taj link ništa. Zašto? Zato što je kratkoročan. Biće par dana i ode. Ukoliko će to biti stalni oglas koji se neće sklanjati, onda ima koristi recimo na stranci za poslove to staviti. E sad žuti oglasi, lokalni registar, to, to spada u direktorije gdje je bitna relevantnost. Ako si ti isto grada, koja je lokalna stranca i tamo pišu svi automehančari ili autogumari, vulkanizeri u tom gradu i ti dobiješ link sasvim ok. E, s tim da moraš ja opet paziti ili to neko guro negativnim linkovima ili ne. E, ima neke koristi od toga svakako jer je relevantno i to, ali sve zavisi od toga koliko je jaka ta stranca. Znači ako je dugoročan link pa neki ima lokalni karakter ili tu žute oglase, oglasnike neke, a u oglasniku, ako se u oglasniku također oglas ne briše, onda može što da ne. Znači, ako je dugoročno, ima relevantnost, što da ne. Ne bih ni jedan od ova tri linka nešto posebno izdvojio kao kvalitetan, ali neće ti škoditi. Može li ime agencije za objev tekstova iz Srbije? Nisam gledao kako se zove. Glupo im je ime, znači oni su rade s tim, a nisu se brendirali. Tražio sam po bookmarksima, E, nema. Mo, moram, kako vi to ne možete naći guglanjem. Nemoj da sad googla majke. E, podsjeti me nekad na ovome čatu pa ću tražiti, ali to bi vi trebali znati iz Da li PR, te, PR tekstovi mogu biti neka nagradna igra? A unutra opišem firmu. Nagradna igra pa staviš recimo kako ćeš izaći na medijima. Nagradna igra firme TTT osvojiti iPhone. Tu je H1 i title, jel' tako? Ako ćeš staviti samo brand link, ok, dobar je brand link. Ako ćeš mani keyword gurat, nema neke koristi, jel' ti relevantnost nagradna igra. Jedino ako si sajt za nagradne igre. Znači, dobro je i tako, ali ne bih, te, ne bih, rekao da će ozbiljan medij objavljivati bilo kakve nagradne igre. Ne degradirajući ove domaće koje stalno objavljuju, a su poluozbiljni, ali nije to, nije to, način da se kvalitetno gradi nešto. Ako je jedini način, ok, samo stavi brand link, nemoj mani keyword, neće baš nešto koristiti. U, u grupi sam vidio da se Canonical i Real Prev Next Više ne indeksira od google Da li je to tačno? U kojoj grupi i zašto opet rekla kazala pitanje? Prev next da se više ne indeksira. Pa mi i nećemo da se indeksira. Da li je tačno i možeš li objasniti zašto ne ili zašto sti za ovakav način povezivanja uz majku stranicu? Ja sam definitivno za to objasnio sam zašto i za čemu koriste. Znači, pitanje je mogu li ja preskočiti to, ne možeš. E, da li to treba imati? Treba. Da li će to Google indeksirati? Mi želimo da ne indeksira, a da Google sam od sebe to ne indeksira, to mi je nova stvar. Ne bih rekao da, da to radi, o, zato što kod mnogih projekata to nema smisla. Primjer, članak u New York Timesu koji je na tri stranice, ono, čitaš, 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 dodat kaže, ok, sljedeća stranica i tako. Mnogo takvih stranica ima, zašto to rade? Zato što hoće da napucaju impresije, što napucavaju impresije, zato što prodaju uh, reklame po impresijama. Pa jedan veliki članak razbiju na tri stranice i takvi članci te često imaju previ next i ne vjerujem da Google toliko glup jer je pametniji od mene da će onaj e, zabraniti indeksiranje tih stranica kada je krucijalno da se one in, i, onaj urade. A sljedeći put, ako bude ovako pitanje, rekla, kazala, ja ću drito preskočiti, e, jer kažem ti, znači, ili navedi Google izvor, Google kaže, ako Google kaže, nađi gdje kaže, pa ćemo prokomentirati, ili neki ozbiljan izvor, o, već smo definicao šta je ozbiljan izvor, a koja grupa, ne želim ušte znati koja grupa. U HTML sajtu koji prodaj montažne kuće. Ok, HTML sajt koji prodaje montažne kuće. Imam kategorije do 50 kvadrata, 50 do 100 kvadrata, tako dalje. Ok, da bih dobio URL, domen com montažne kuće do 50 tip, ja moram sve tipove montažnih kuća staviti u folder na hostingu. Moram sve tipove montažne kuće hostingu i tako. Da li je ok sa sve ostalnište? jes, to je ok. Samo kad premjestiš, 301 na te nove. I to je to. Sad sam razumio pitanje. Odlično, vidiš konkretnost, postavite pitanje, vrlo jednostavno je odgovoriti Da li će nas Google kazniti? Opet strah, Anđelkin, Anđelko strah moj, tebe uvijek nešto strah kume. Hoće li te Google kazniti? Neće kume, nisam ni pročito pitanje, ali nećete te kazniti. Evo, Damjanson subscribo, hvala Damjanson. Da li će nas Google kazati ako pošaljemo tu vijest u PR Hub i vidi da smo dobili 300 backlinkova, a pre toga smo imali ponovo po 50? Neće, Google će razumjeti šta si uradio i neće te kazati. To sam jučer i objasnio, a možda si ti morao napuniti čašu vode ili čega već piješ, pa nisi čuo. Prvo taj predavanju od pojasnio sam to, neće škoditi, Google će to sasvim razumjeti, poštovati i nagraditi. Kako ubaciti linkove u PR članak se piše u Word editor šaljem putem e-maila? Možeš li pokazati primjer? A, to ljudi, nalazite se, mislim, takva pitanja, mislim, niđe veze. Znači, isto vam kažete, ne znam ja, Word, Windows Explorer, gdje se klikne. Kako ćeš ti njemu novinaru staviti do znanja da on mora staviti tu link? Onaj, to, kaže vam, ako ne znate sami, imate PR agencije, njima se javite, on će to za vas uraditi. Ako znate sami, javite se PR hubu i pošalješ mu Word dokument, jer i u Word dokumentu, ako već koristiš Word, a ne Google Docs, možeš isto link, znači selektiraš tekst, K ili na neku command k i onda ubaciš link koji treba. I novina će vidjeti da je to tako, ali na PR hubovima se ne predaje tako članak, u većini slučajeva ne, putem Word dokumenta, ni pritom pomoć Google dokumenta, nego oni imaju svoje forme u koje moraš unijeti određene stvari. To ćeš naučiti onog dana kad pokušaš to. Šta napraviti kad Semraš kaže da je neka domena toksična, a mi znamo da je web legitimno, poznajemo vlasnika. Pa poznavo ti ne poznamo, provjeri backlink strukturu tvog poznanika. Možda je tvoj, legitiman sajt, ali ne, tu kolegi neko poslao milione, desetine hiljada, stotinu negativnih linkova, pa zbog toga e, Google misli, onaj SEMrush misli da je toksičan. Znači, do, sumnjati je osnovana, provjeriti, provjeri backlink strukturu od kolege i onda ćeš znati. Dakle, e, to bih ti savjetovao i kad provjeriš da nema negativnih linkova, e, onda možeš slobodno tu domenu znači da nije toksična. Tako da samo provjeri, a to što poznaješ vlasnika je lijepo, ali može biti da vlasnik ne zna da ima negativne linkove. Dobro, došli smo do e, 23. pitanja. E, možda smo već pričali oko affiliate linkova, ali zanima kako da najispravnije koristim te linkove. Recimo, na primjeru, tri članka se nalazi po dva affiliate linka. Dakle, koji je neki maksimalni broj tih affiliate linkova na jednoj stranici, da Google nekada ne spušta strancu na rangiranje? E, odgovorio sam ti o tome jako opširno ako nisi shvatio, ne smije Google tebe prepoznati kao affiliate site. To je fora. Znači, ako ti od, od 50 članaka u 3 staviš affiliate linkove, ok. Ako ti svaki članak ima affiliate link, pa stranca ti je već degradirana, prepoznata kao affiliate stranca. Moraš zamaskirati te linkove. Moraš ih zamaskirati. Tako da nađi pojam SEO maskiranje linkova, pa maskiraj affiliate linkove. A jednog dana ću vam predstaviti tu temu za WordPress koja razvaljuje što se tiče afilijeta. Malo je puko internet opet, ali šta bi tu je kako je. E, nastavljamo dalje kao da ništa nije bilo. E, dakle, stali smo kod ovih afilijet linkova, da ponovim odgovore, ne znam da li se čuo. E, sajt ti ne smije prepoznati da je afilijet sajt, znači ako svaki ti članak ima afilijet link, to je već previše, ako od 50 članaka 3, 5 imaju afilijet link, to je sasvim ok. Dakle, ako si svakom članku imaš afilijet link, Google će te prepoznati kao afilijet strancu. Ali ako, recimo, nije ponuda u toj kategoriji dobra, kao što, recimo, su neki članci za Geek Tik, konkurencija je slaba, a ti imaš afilijet sajt koji daje koristan sadržaj, preferirat će Google i dalje tebe dok se ne javi neku ko to radi mnogo bolje bez afilijeta. Idemo dalje. Nadam se da je sad konekcija u redu. Okay. Da li preporučuješ i da li smatraš da je jedan guest post dovoljan na jednom relevantnom portalu i smatraš da je u redu ponovit guest postove na istom portalu? E, svaki novi link je više link džusa. Tako da dva linka na nekom portalu uzimaju više link od tog portala nego jedan. Ako možeš više urad, uraditi, rad više. Ne možemo pretjerivati, ako je to neki blog na koji čovjek objavljuje 10 blog postova godišnje, od toga su tri tvoja, malo je upadljivo. Ako je to zaista portal kojem dnevne imaju vijesti, slobodno više. Da li je moguće miješati, na primjer, link, domena, link, link, domen, domen, disavo file? Jest. Smiješ miješati, Da ali ne bih mi još malo bi napravio reda jer on to često ručno provjeravaju pa da ti onaj tamo s druge strane ne rekne nešto ružno za familiju to jer se to tako radio malo posloži ja bi ga da budeš fair prema onome koji će doći kad taj file. Da li je da li je valjda ok pisati wiki članke za lokalno preduzeće čiji najveći search volume za jednu keyword je oko 900, a ostali keyword imaju search volume 50 do 300. Konkretno se radi o kozmetičkom salonu. Pa ako imaš samo lokalno, pazi, ako ti ako praviš nokte u Novom Sadu i to je salon nokti u Novom Sadu, nemaš ti koristi od posjetioca iz Beograda, Subotice, Niša i tako dalje. Nemaš neku korist od njih, osim ako ne dodiš nešto fancy, tipa radiš IPL, depilaciju ili neki klinac, Uh, koji nema u drugim gradovima, koji je nešto posebno, onda vrijedi. Dakle, ovisno toga, da li je to zaista neki sitni biznis ili je to biznis koji je malo širijeg regiona. Uh, kod sitnih biznisa, da on prave vikije, malo ima smisla, stvarno malo. Tako da, kod lokalnog biznisa ne bih pravio neki viki a ako ide šire, onda da, ako tipa ta IPL depilacija, onda sve o tim IPL urađajima, IPL ovo, šta god da traže vezano za to, ti imaš viki članak i tebi će doći u novi sad na to ukoliko ih ubijediš u to. Što se tiče link juice, ako kategoriju imamo u meniju, dobro, ali je također linkamo i sa HP-a, to se ne računa kao dupli link, računa. Pozdrav, imao bih pitanje. Bavim se prodajem web shopova. Dobro, pa me zamijelo, zanima koja je najbolja opcija za plasiranje kako bi se više klijenta povećala pažnja prodajem web shopova. Pa ti da radiš specifične web shopove za određenu nišu, da u tome postaneš najbolji i da se to pročuje i da sve vezano za tu nišu ti e, na svojom stranici objedini, šta god bude tražio. Dakle, uzmi najbolje bi ti bilo jednu vrstu da ganjaš, da radiš i tako se etablirati. Jer i kad tad, kad, pošto ima i ti web shop agencija sada sve više i više i više, na kraju će doći do toga da ti pa samo radiš shopware shopove, magento shopove, tako samo jednu od tih stvari. I onda možeš reći, <coughs> ja sam tipa magento premium partner, a radim e, najdraže iz niše, nakita, luksuzni satova i tako sve vezano za to, zato smo se specijalizirali. Zašto je to bitno? Jer vođenje lagera i svega toga, vjerovatno znaš, ako si pravio već web shopove, e, zavisi od niše do niše, idu drugi plugini, idu druge stvari, drugačije je SEO, sve je malo drugačije, stoga je lijepo se posvetiti jednoj niši. Odaberi neku tipa, ako nema niko da pravi samo posluge, pravi ti samo posluge, pa kad ovi veliki budu pravili samoposluge, ako budeš dobar, možeš se ponuditi na tender da uradiš, a imat ćeš reference. Ako dođeš da se radi o autogume, kozmetički proizvodi to, to je isto dobra referenca, ali ni malo blizu ako si već odradio pet samoposluga, zato što znaš šta sve ide uz to, kako se vode lageri, kako se pišu računi, koje su platežne metode, kako se uh, e, urikta plugin za dostavu i tako dalje. To ti je moj savjet, iako nije sve pitanje, evo nadam se da sam ti odgovorio. Da li si koristio AX Semantics i šta misliš o automatizanim semantičkim kreiranjem testova sa gledišta SEO-a? AX Semantics naravno poznajem. Pozdrav za ekipu AX Semantiksa koji se nalaze u Študgartu, znači par metara od mene. Znam i vlasnike i ključne ljude. Oni su zapravo se etablirali kao firma koja generiše tekstove za proizvode, kategorije i tako dalje. Oni pišu automatizirane tekstove, izvještaje sportskih događaja, oni pišu automatski guide za turističke određene rute. Znači u njihovom sistemu možete reći ruta kojim će naš turisti ići A, B, C, D, E, F. I on ti zgeneriše link sa svim stvarima koji tu trebaš vidjeti, koliko je odstojanje, koliko se putuje, sve ti tehnički podaci. I ti tekstovi su mnogo bolji nego nikakav tekst. Znači ti tekstovi tako izgenerisani kako radi AX Semantics, ne drugi. Po meni su tu jedina firma na svijetu koja to radi smisleno i dobro i nije ni malo jednostavno dok dobiješ prvi tekst. Radi se nekad i do dva mjeseca na templateu za te tekstove. Moraš imati kvalitetnu bazu podataka ili oni je moraju imati. I onda se može izgenersati na način kako oni to rade. Odličan tekst koji je puno bolji nego nikakav tekst. A ne može parirati opet organski napisanom tekstu dakle svodi se na to ako ti treba tipa 1000 članaka ne bih to radio kod AX Semantiksa nego bih to radio ručno ako želi maksimalan kvalitet ako imam tipa shop sa 600.000 proizvoda tipa svi monitori ovog svijeta ko će pisati takve to ne postoji čovjek koji će preživjeti to to izgeneriraš sa AX Dakle, ako ima smisla, moraš poznavati metodu generacijalne tekstova u AX on oni imaju nekoliko webinara u kojima to pojašnjavaju. I na kraju, znači, po komadu ti ispane jeftinije ako imaš tipa 100.000 i više tekstova. 10.000 se može svađati, vrijedi u ratu AX semantik, a kod 1.000 već ne vrijedi. Cijena tog jednog teksta bude jako blizat cijeni nekog organski napisanog teksta tipa 100 eura će ti izati, ako imaš 1000 tekstova svaki tekst, a za 100 eura možeš platiti nekome da napiše odličan članak. A ako imaš 300.000 proizvoda, ti 300.000 da napišeš polu članke, plaćeš po 50 eura nekom čovjeku, a ako da ih će ti za 2 eura. Ako imaš par miliona proizvoda, već si u centima po tekstu, Znači što je više imaš tekstova na jednu temu, više se isplati AX Semantics. Što je dosadnija tema, što je više tehnički orijentisana, AX Semantics radi odličnu stvar. Ako pišeš o filozofiji i nekim medicinskim temama i to, AX Semantics ne može ti ne izbaciti ni jedan jedini tekst. Znači mora imati jaku bazu podataka iza da ti to može izgenersat, to će ti on najbolje objasniti. Sam setup kod njih je 5 do 9000 eura, samo da ti setupiraju da mogu uopšte to raditi. Dakle, to oko sati potroše pričajući s tobom, optimizirajući bazu, da bi ti dobio prvi neki probni tekst to naravno ni našta ne liči, taj prvi tekst. Mnogo se radi sa AX semantiksom da se uradi. Imao sam nekoliko projekata sa njima i stvarno smo morali, morali sjediti kompjuter do kompjutera da mi to napravimo kako treba. Tako, odgovor ti je ovisno od toga koliko ti tekstova treba, može biti korisno, a može biti i pogrešno investiran novac, jer je skupo. <klično> da li se ranking? Cena je jako renta, korektno, samo je pitanje da je to dobar alat. Ko je ono neki dan, neko je na Facebooku neki dan od se ovih postavio da koristi taj. Ako nije, on čak nije seo, Ognjen Vuković, mislim da je postavio kao godinama to koristi. Ne znam ko je bio, ne mogu sad tražiti. Ali ja ga nisam koristio. Pokušajte, isprobajte, a kažem vam, eto, Neko je od mojih prijatelja e, koji se bavi digitalnim marketingom stavio da to godinama koristi i da mu je e, jako dobro. Ja lično nisam probao jer sve to što on ima ja imam u drugim alatima. <hums> Možeš nam pokazati primjer pripremljenog PR teksta koje šaljemo PR agencijama. Kako se označi link u tekstu, eto, kako će on označiti šta i gdje je link, to sam već odgovorio. A primjer PR teksta, o, nađi na agen PR agencijama, nađi bilo koju PR obavijest, one nisu, uzmi od uh, Ferrero Rochera, od, od Lidla, od šta ja znam, imaju mnogo ovakvih, evo ja znam gdje se nalaze na Kliksu, uh, pa ti mogu pokazati bilo koji od ovih, možeš otvoriti da vidiš kako je napisan i tu samo fali na kraju ono vezano za novinare. bježi tamo. <hum> Gdje su oni sponzorisani? Evo i promo. Evo. Evo, BH kompanija Medi donira usled zastavljanja za usled. Ovo je PR kampanja. Znači, dali su nešto i sad onaj, skupljaju linkove s tim. S tim da im kliks nije stavio link. Jel, ovo je PR obavijest gdje, koja ima sliku. Uvod koji određene dužine, napisano po nekom šablonu i na kraju ide e, informacije o tome je novinar koji je zadužen i pravno kriv ako tu nešto pogrešno piše, to se odraže pri objavi, ali su oni dužni, pošto je plaćen i član, da čuvaju to u arhiv. Miloš Petrović, on je postao članak. E, može biti da je Miloš, bravo. Ona je, što ste pitali za afilijet, pa vam rekao, ona je wellness spa. Sajt Miloš Petrović, eto on prati rankinge i sve ostalo seo preko toga lata. Tako da... Miloš je sasvim ok, lik vjerovatno nije preporučio neku glupost. <clears throat> na koje probleme sa link juice mogu naići ako stranci maknem navigaciju kategorije? Te postavim 30 linkova na ključne teme. I to nekad ima smisla. Nekad nema smisla imati navigaciju, nego sa homepage-a ti tačno rasporediš šta hoćeš. Svako ti tema da, dalje ima druge stranice tematski poveza, namjeram je svakih par dana, potpuno sadržaj naslovnice, jer tema ima napredak. E to ne znam, to me čini nije dobra ideja. Trenutno imam oko 35.000 stranica, link juice se sigurno distribuira na sve, patije mi važnije stranice Da, to treba izanalizirati. To je slučaj za naš SEO audit, s tim da je tvoj sajt povelik. Stvarno je povelik za domaće uslove, ali to što si napisao kao rješenje ne izgleda dobro. Ne zvuči kao razuman koncept pa e, možemo jednom i pogledati taj sajt. Ako budeš za, možda njega uradim seo u auditu živo, ne znam, pošalji koji je, pa bih pogledao. Google gasio reklamiranje zbog domene koje je pristupio lažni bot. Klikao bez razloga na reklame. Da li je moguće da pomogne SEO u tom momentu? Da objasni u Google da radimo to što reklamira. Google gasio reklamiranje zbog domene kojoj je pristupio lažni bot, klikao bez razloga na reklame, pa nije baš bez razloga, klikuje da, da, da ti da, pri, napravi štetu. A možda ste i vi napravili taj bot da malo sve klikate po reklamama, što isto može biti, <laughs> da tu ideju prvo dođu svi, napravit ću AdSense sajt i onda napravim bota koji će mi klikat na reklame i šta mi briga. Kaže Rankica da nije ispravio bot, ok, a kažem kako većina ljudi nadođe na tu ideju, ta ideja vam je Beskrajno glupa, jer Google s tim zarađuje mnogo, mnogo para i možete izveznuti jedan mjesec, drugi već nećete. E, tako da nemojte se baviti tim, to je kratkoročni posao, koncentrašete se na dugoročne poslove. E, da li moguće da pomogne se u tom momentu što je klikao na reklame? Ne. Da objasnim Google da radimo to što reklamiramo. Ne razumijem ovaj dio rečence, ali neće klik na... AdSense reklamu um, doprinijeti SEO. To nema nikakve veze. Možeš li da pojasniš šta je LSI keywords? Mogu. Znači šta je skraćen sa LSI? E, evo odijete, Evo ga dole. Latent, evo, latent semantic analysis. Evo vam članak. Šta je LSI? Koga interesuje može prečitati. A ja ću na narodni jezik da vam objasnim šta je to. E, dakle, e, vidite, mnogo matematike i tako dalje. Ovdje mnogo ima stvari koji su slični u VDF-u i IDF-u, formuli. Da vam objasnim šta je to. E, tipa, znači, LSI je zaslušan, znači, e, kako ide zadnja leći? Aha, Latent Semantic Analysis, ili i, o, i je može biti svašta. Znači, ali LSI se odnosi na sljedeće, dakle, LSI pomaže Googleu u ocjenjivanju relevantnosti. LSI je dio VDF-a, znači dio VDFa a u kojem se dešava sljedeći. Ako ti kažeš riječ drvo, on očekuje riječ stablo i list, i zemlja i plod, i insekti i tako dalje. Znači sve teme, znači ima poglavna riječ koja ima pod teme. E, znači LSI je faktor, koji ti kaže koliko si blizu sa tom terminologijom koju koristiš onoj temi za koju ti tvrdiš da pišeš. Dakle, keyword uzmeš, keyword 1, i mjeriš LSI tog keyworda. I LSI ti onda kaže ovo sve se odradio, ovo je sve dio, što odradio si dio koji sam očekivao, ovo je dio koji si zaboravio i onda on e, taj dio izračuna i kaže ti ovo ti nedostaje ovo bi po LSI trebalo biti nekako tu srodno. Dakle to je glavnina LSI-a. Znači, šta on radi? On je integrisan u VDF prije nego što je postojao pojam ponovo, nakon prije nego što je ponovo popularizovan pojam VDF, svi su na internet pričali o LSI najprednjači u tome je tadašn, tada veoma aktivan i veoma poznat seo stručnjak Rent Fishkin sa Moza, koji je tada bio vlasnik Moza, on je e, potencirao tu priču i ljudima objašnjavao. Znači, to je to. Druga stvar koju LSI radi jeste utvrđivanje da li koristiš, koliko sofisticiran riječnik koristiš, vokabular koristiš unutar nekog članka. Tako da, Konstrukcije rečenica koje su halapljive, koje su narodnog izražajnog govora ili pisanog, on prepoznaje kao narodni jezik, kao nedukvan ne jezik, kao mainstream jezik, kao link bait jezik, kao stručni jezik, kao medicinski jezik, kao pravni jezik, kao matematički jezik, kao statistički jezik. Dakle, može da ti kaže i vrh svih tih jezika je naravno naučni jezik i on putem lsi određuje koliko je tvoj tekst sofisticiran. Znači, pored toga koliko si tema pokrio, govori ti o sofisticiranosti tvog, tvog teksta. I još jednom ću ponoviti, on je ugrađen u VDF. Dakle, kad uradiš VDF analizu putem Seolajza, onda dobiješ i LSI analizu u jednom. Znači, u jednom tom potezu. Tako da, eto sad znate šta je LSI, da ste to čuli i to je dakle pojam kojeg je VDF zamijenio i integriso u samog, u sebe. Šta se smatra za brand, ankor, tekst ako je keyword, domen u pitanju? Naprimjer, apartman, beograd i kom. Pa to, apartman .com ili www.apartman.beograd.com. Vrlo jednostavno a apartmani Beograd, da ti budu brend, to ti je klimavo. Ne bih to rekao. Znači, brend je ako zakačiš domenu s www ili bez www, to bi ti bio brend za takav sajt. Da li ćemo raditi di sa Pa radili smo juče. Pokazali smo kako se radi. Neću submitati file. šta imam još sam dva klika da submitam i da čekam. Uh, di smo radili juče, pregledaj sve to. Kako Google tretira relevantne eksterne linkove? Na primjer, unutar našeg blog posta ka drugim eksternim stranicama. Na koje korisnik klikne, ode na drugi sajt, ne vraci što smo već odgovorili. Postoji mogućnost da se Google Maps rating poveže sa web stranicom, da nam stoji uz title tag i meta description. Unaprijed, hvala. O, produkt rating se može povezati, a Google Maps rating, ja ga nikad nisam vezao jer ne radim lokalne strance, to baš rijetko da nekad nešto moram po tom pitanju raditi. Tako da odgovor je da ne znam, ali se ono ako imaš shopping rezultate i ocjene unutar Googla, znači preko Googla se radi ocjenjivanje, te ocjene možeš ubaciti u sajt. Čak ti oni pomogne pri tome, ali e, Google Maps rating ne znam, ne znam. E, Tehnički mi zvuči kao i kako da je moguće. Da li Google ima neki kit? Kit se zove pakovanje, dakle, e, programijersko u kojem sve to piše. Onda, e, da li Google ima taj kit? E, ne znam. Nisam ga nikad integrisao. Traži Google Maps e, Integration Kit. Ili Google Maps Rating Integration Kit ili script ili tako nešto. Pa pogledaj. Da li na HP stavljati keyword za brand? Da li na HP stavljati keyword za brand? Ili keyword sa najvećim search volumom? Priča se da treba linkati sa HP kategoriji čija keyword ima veliki search volume. Da tako stavljam Google da znaju na što da obrati pažnje. Da? Ako je, odgovor ne, ako je ovo odgovor ne moraš objašnjavati dalje. E, nije to odgovor. Odgovor je da može jedno i drugo. Zašto ne bi bilo? Znači, auto gume će u mene biti minus guma glavu čuva.com u tajtlu. Znači, oboje stalo. Može, bez problema. Zašto mora jedno ili drugo? Stavi oboje. Dobro, ima no, li još pitanja? Ima. Ako imate još pitanja, postavite. Ostalo je još, evo, ovdje jedno pitanjce. Pa, m, ako ima još da odgovorimo, ako nema, da jednom i prije završimo. Link je follow i poslije nekog izvjesnog vremena se slabo klika. Da li ga, gu, da li ga treba prebaciti na no follow? Ne. Ne. Da vidimo dalje. Ima li readability score utjecaja na poziciju? Iako je čitljivost na našem jeziku dobra, na primjer korisnici prolaze cijeli tekst. A ocjena je loša. Koja ocjena? Readability. Aha. E, nema. Nema. Ako ti puštaš kupce da ti e, kažu kakav je readability, nisu zadovoljni. To za Google ne znači ništa, ali tebi trebalo znači da popraviš taj članak. Ako imam tri glavne kategorije i one imaju svoje kategorije. Tri glavne kategorije. One imaju svoje podkategorije. Dobro. Pa te kategorije, podkategorije, znači imaju pod, pod Dobro, da li je bolje staviti te glavne kategorije na subdomen, znači tri subdomen? Ne, nipošto. Ne, nikad to nisam spomenuo i nikad to ne treba raditi. Ajmo dalje, subdomena je nova domena, znači sve moraš iznova raditi za nju. Subdomena je samo za jezike alternativa, ali ne preporuka. E, hoćeš nam pokazati onu afilijet temu koju si jučer pričao? Hoću kad nađem afilijet link za tu afilijet temu. Podsjeti me, pa potražit ću ja to, potražit ću. E, mogu vam reći taj posebnost te teme kad sam već pitao, a nema daljnjih pitanja. Posebnost te afilije teme je sljedeće. <coughs> Ta tema izgleda tako kao da je pravi web shop Znači ne vidite nikakav link na Amazon, ništa. Nigdje nema link na Amazon, apsolutno na čitavoj stranci. To izgleda kao sasvim jedan normalan web shop stavite u korpu šta vas interesu, imate newsletter, sve one elemente koje vam trebaju. Sve imaju, stavljaš u korpu i tako staviš recimo tri proizvoda, hoćeš sad kupiti, ideš dalje, kaže jeste li završili, ja sam kao idem na plaćanje. U momentu kad klikneš idem na plaćanje, on čita u tu tvoju korpu, te prebaci na Amazon i staviti te proizvode u korpu i na Amazon se pojavi Amazon Payments da platiš na Amazonu i da završiš kupovinu. E, to ima dvije velike prednosti. Prvo, korisnik e, vidi Amazon Payments, imaš ogroman trust. Prije će platiti na Amazon Payments nego na tvojoj stranici. Druga stvar, e, stavio je u korpu. Kad stavi u korpu, e, tebi je kuki za afilijet 90 dana, a ne onih 408 sati ili 72 od 96, zavisi koliko imaš. E, dakle, e, Kukiji ti prati 90 dana tog uzera. Pa makar iskočio iz korpe i ne kupio to, ono ta 90 dana što kupi, tebi idu pare. Ako ne klikne neki drugi affiliate link, jel? Ali o tom se radi. Znači, e, to je velika prednost i e, nemaš ti nikakvu tu odgovornost. Znači, oni su prezadovoljni. Ti nemaš nikakve veze s robom, oni znaju da se moraju Amazon javljati i tako dalje super stvar za afilijet sajt, pokazat ću koja je tema, samo da nađem afilijet link. Pritao sam prethodno pitanje, jer ne znam kako da optimizujem HP sa dva keyworda, jer mi je nekako mrsko da u H1 primjer stoji ime firme, ime kategorije. Kome pitanje ti je onaj, previše neprecizno, moraš nam dati primjer da pogledam. Kako Google gleda na određene Shopify pluginove, recimo Messenger plugin i slično? tehničko pitanje neću odgovarati e, tako da moraš ti provjeriti znaš zašto služi kako treba da izgleda da li neki plagin to kvari e, meni je drago da smo ovako brzo to sve prošli